Uvijek mi je išla na živce sa tim pričama o hrbi predmeta u kući koji samo zauzimaju mjesto i sakupljaju prašinu. Mislim da je tu nastao problem u našoj komunikaciji. Ja nisam nikada imala razumijevanje za sve stvari koje je ona smatrala važnima. Niti sam se ikada vezala uz stvari i objekte na način na koji se ona vezala. Često bi se svađale. Ja bi je rekla da je materijalist i tada bi nervozno zalupila vrata od kuhinje, dok bi ona tužno pognula glavu i nastavila kuhati ručak. Ona je imala izvjesna očekivanja od mene, ali me nije mogla promijeniti. A ja nju nisam mogla tako prihvatiti. Sad joj želim reći kako mi je žao. Nisam imala strpljenja niti razumijevanja u pogledu stvari koje ona smatrala važnima. Ona nije materijalist, već je samo senzibilna prema objektima iz konteksta njihovog dubljeg značenja. To nisu skupocjeni predmeti, već priča sa dubokom i kompleksnom povijesti, predmeti koje je čuvala do danas jer su je podsjećali na prošlost, ali istovremeno činili zahvalnim za sve ono što ima danas. Ovo je priča o njima, predmetima i stvarima moje bake.